Evo danas se nalazimo ispred table ili bunjevske vode, a tema nam je izgradnja vodospreme Odjak koji je ključni objekt na ovom području Libunje i za područje općine Matulji. Radi se o petoj investiciji financirane iz agencije, odnosno eurofondova u vrijednosti od 7,2 milijuna, odnosno 9 milijuna i 200 sa PDV-om, gdje je praktički 100% financirano iz vanjskih sredstava, 85% iz eurofondova i 15% iz Ministarstva poljoprivrede. Sve je odrađeno putem agencije, investitor je Libunjske vode preko koje ide i PDV. Suglasnošću i davanjem zeleno svjetlo općine Matulji zajednički smo ušli ovaj projekt koji je ponavljam ključan za cijelo područje, gdje je točka Odjak između rasute vode sa Učke koje smo dolazili tokom cijele godine i kupljene vode iz rijeke kojom dižemo na više kvote. Dizanjem kapaciteta od 200 na 1000 kubika praktički ostvarimo još veću mogućnost stabilne vodoopskrbe na području cijelog područja Matulja i time mogućnost daljnjeg razvoja i gornjih područja ovog kraja. Na području općine Matulji 100% sva naselja opskrbljena vodom. Ovo je jedna dodatna investicija od 10 milijuna kuna za poboljšanje kvalitete i za snižavanje troškova kod namaka vode. Znamo da su izvori na Učki na puno višoj nadmorskoj visini i ta voda dolazi sama do vodospreme Odjak i distribuirat će se dalje po cijelom našem području. Znači imat ćemo jeftiniju vodu, pa se nadamo i jednog dana po jeftinjenju te vode na području cijele Liburnije. A ovakvim dobrim pristupom Liburnijske vode moramo i nekad ih kritiziramo, sad ih moramo pohvaliti. Dakle, da se izvukla investicija od 10 milijuna kuna koja općinu Matulji neće ništa koštati.